Na 13. Sarajevo Business Forumu prisutni imaju priliku aktivno učestvovati u ključnim temama regionalne perspektive članstva u Evropsku uniju, njegove šire implikacije na rast integraciju, ali i dobiti uvide u vladine strategije, programe i inicijative za promicanje brojnih ekonomskih izgleda. Najboljima su dodijeljena i priznanja za uspješno poslovanje i promaknuće na poslovnom planu. Prisutnim su se obratili i domaći zvaničnici. Bosna i Hercegovina je interesantna, očito, investitorima kao mogućnost i zemlja za dobrom perspektivom kad je u pitanju zelena energija sa kvalitetnim kadrovima, ljudima koji mogu dati svoj doprinos u digitalizaciju, IT industriji, u raznim drugim granama industrije i sasvim izvjesno nadam se da će i ovaj današnji forum rezultirati konkretnim stvarima, konkretnim dogovorima, potpisivanjem ugovora i sporazuma koji će omogućiti dodatno zapošljavanje i investiranje u Bosni i Hercegovini. Ponovo Biznis forum pokazuje da na visokom nivou standarda koje su sami nametnuli u Bosnu i Hercegovinu dovodi lidere, bivše, sadašnje, buduće, dovodi veliki potencijal realnog sektora iz svih dijelova svijeta, spaja ljude iz kojih se poslije rađaju i dešavaju projekti koji su za ekonomiju Bosne i Hercegovine veoma važni. Koliko su bitni pristupni pregovori Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom za značajan razvoj ekonomije potvrđuju i učesnici foruma. Ovaj summit u jedan kontekst dužeg vremena, recimo posljednjih 20 godina. To je sada jedna velika promjena u statusu Bosne i Hercegovine. To je sad jedna historijska šansa za Bosnu i Hercegovinu da zapravo bude neki lider u vezi proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan. Na ovaj način želimo da se etabliramo kao grad, kao kanton Sarajevo koji spaja, koji stvara jednu platformu podržavajući ovako jedan forum koji se etablirao kao najznačajniji investicijski forum u jugoistočnoj Evropi. Svečano otvaranje 13. Sarajevo Biznis foruma upriličeno je u gradskoj vijećnici u Sarajevu. Učešće su uzeli predstavnici vlada i poslovnih lidera iz više od 40 zemalja.